Proteklih dana u zagrebačkim prostorijama tvrtke Rotary Audio u Zagrebu imali smo prilike slušati i više nego impresivan sustav. Prostorijom svojom veličinom dominiraju zvučnici Martin Coltrane 3 Statement Edition iz referentne Coltrane serije, no ovaj par zvučnika dolazi u poboljšanoj limitiranoj SE ediciji, unapređenu Jorma Design Statement unutarnjim ožičenjem. Ukratko, radi se o trosistemskom bass reflex zvučniku kojeg je jednostavnije tehnički opisati nego zvukovno. No kada smo kod brojki, dovoljan je podatak akustičkog spektra od 20 Hz pa sve do 60 kHz. Na taj način zvučnici zadovoljavaju kako fizikalne, tako i psihoakustičke zahtjeve. Ono što još impresionira je kabinet od karbonskih vlakana te težina pojedinog zvučnika od 87 kg. Također, tehnički ustroj zvučnika pruža jedinstveno usklađivanje vremena i pojedinih glazbenih instrumenata, baš kao kod slušanja glazbe uživo. Zvučnici su bili povezani na Karan Acoustics KAM2000 mono pojačala, 2 kW na 8 ohma po kanalu, što je razlog više da razmislite o solarnoj energiji i ugradnji vlastitog sustava. Cijena je impresivna, ali ukoliko pitate nas, zvuk je još i impresivniji. Izvor zvuka bio je Orender A10 glazbeni mrežni player izuzete kvalitete, no kako i ne bi kada je u njega ugrađen MQA DAC koji pruža prirodan i bogat zvuk, a u slobodnoj prodaji je skuplji od cijelog A10. Uređaj dolazi sa 4 TB tvrdim diskom za pohranu glazbenih datoteka te SSD diskom veličine 120 GB koji služi kao predmemorija. No priči tu nije kraj, tu je najnoviji uređaj tvrtke Audio Research, lampaško pretpojačalo Reference 6 SE. Kako bi sve bilo još i bolje, sustav je i promjenjiv. Naime, tu su još dva Macintosh MC611 monobloka snage 600 W i Macintosh C2700 dvokanalno lampaško pretpojačalo sa 16 ulaza, 9 analognih i 7 digitalnih. U sustavu se nalaze sumić audio kablovi o kojima vjerojatno već svi sve znaju.